ovo ti je najsvježija riba koju možeš dobiti. Kako zna? Pa pogledaj ovo oko, vidi kako je bistro, vidi ljuske kako se sjaje. Samo takva riba zaslužuje markicu svježine. I onda šta govoriš, je li dobra? Iz netaknutih dijelova Jadrana, vrhunska bijela riba za samo nekoliko sati stiže iz mora do vas. Cromaris, svježe iz Jadranskog mora. Adris.